Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti što će se dogoditi s vama ako jednog dana napravite jednu nevjerojatno bitnu ulogu za vaše zdravlje, zapravo odluku za vaše zdravlje, biti će da se maknete od rafiniranog prerađenog šećera. To je jedna od najboljih namirnica koja kompletno uništava vaše zdravlje svakodnevni dan, a izaziva teške ovisnosti. Zato slušajte današnju emisiju, reći ću vam što ako se dogodi, ako barem 15 dana zaredom odlučite ne uzimati slatke namirnice i specijalno rafinirani prerađeni šećer koji se nalazi u takvim vrstama otrova. Što se događa kad prestanete jesti šećer? Prvo, izgubit ćete apetit za šećerom. Svaki puta kada konzumirate šećer, tamo uđe hormon koji potiskuje šećer dolje. Uzrokujući situaciju sa niskom razinom šećera u krvi, zbog koje žudite za šećerom. Šećer je taj koji vas strašno drži gladnima. Odustajanje od šećera će pomoći stabiliziranju šećera u krvi. Imat ćete više energije, pogotovo nakon što ste pojeli obrok. Nakon 15 dana bez šećera, vaše tijelo će početi izbacivati puno više vode i imat ćete manje masnih naslaga. Slušajte me, moji dragi gledatelji, zašto je ovo nevjerojatno bitno? Vi da vidite slike osoba koje su bile prije 50 i 100 godina, pretilost i problemi sa šećerom apsolutno nisu postojali. Nikada. Ti si mogao biti liječnik koji je prošao 50 godina života, nisi vidio pretilu osobu i nisi vidio osobu koja ima problema sa šećerom. Danas 50% osoba ima dijabetes koji uzrokuje zapravo 6. uzrok smrti u svijetu i uzrokuje veliki broj problema toga tipa. Šećer kada ga konzumirate, on je napravljen zašto? Prije svega je enormno jeftina namirnica. To morate biti svjesni, zato se stavlja u sve moguće namirnice koje jedete. Druga stvar je jeftini konzervans i treća stvar je izuzetno izaziva ovisnost. Vidite, kada konzumirate namirnice bogate šećerom, vi ste brzo gladni i vi ste, i to je naravno izvanredno za ove industrije koje proizvode sve ove otrove, a mi njih enormno jedemo. Kod nas danas kada su namirnice nikad skuplje, mi nikad skuplje ne plaćamo otrove svaki dan. Evo, kod nas u Hrvatskoj ljudi jadni pokušavaju raditi prosvjede protiv enormno visokih cijena namirnica. A što je najgore, te namirnice koje jedemo kompletno uništavaju naše zdravlje. A u tim namirnica primarno se nalazi enormna količina šećera. Jer svi oni znaju tekako dobro, kad se jednog dana navučete na šećer, to je kao svaka droga koju konzumirate, ne možete bez nje. Zato vam jedna od najboljih i posljedica svega toga, moji dragi gledatelji, je enormno povećavanje ovih silnih bolesti danas. Zato vodite računa, dakle, vi kad prestanete jesti šećer i dajte se truda minimalno 15 dana, izgubit ćete apetit za šećerom. Dakle, neće više uopće trebati taj rafinirani i konzervirani šećer svaki dan. Samo trebate malo izdržati. Isto tako vodite računa da će vaš mozak puno bolje raditi. Enormna koncentracija šećera u krvi vama abnormalno uništava zdravlje vašega mozga. I za mlađe, i za starije, i za, srednjih godina. Dakle, imat ćete bolje pamćenje, bolju koncentraciju i prevenirat ćete bolesti kao što su Alzheimerova bolest i demencija. Dakle, šećer, maknite se od šećera, vaš mozak bolje radi. Dalje, jedan od primarnih uzroka dijabetesa tipa 2 je konzumiranje previše šećera. Većina nas može spriječiti ovu fatalnu bolest ako odlučimo prestati jesti šećer. Jedanje previše šećera povisuje razinu šećera u krvi. Vremenom visoka razina šećera u krvi može uzrokovati rezistenciju na inzulin, što uništava jetru, gušteraču i druge organe. Iako mnogi čimbenici pridonose dijabetesu, šećer je jedan od ključnih krivaca. Očito je da jedete previše praznih kalorija svaki puta kada pojedete hranu prepunu šećera, što naravno doprinosi debljanju. Konzumacija šećera razara hormone koji su odgovorni za normalnu tjelesnu težinu. Slušajte me, moji dragi gledatelji, vidite svi, pandemija je pretilosti u svijetu. Pretilost i abnormalna količina šećera u vašemu tijelu abnormalno uništava vaše zdravlje. Da li vi, moji dragi gledatelji, znate da je taj masne naslage koje se nalaze po cijelom našemu tijelu djeluje izuzetno upalno na vaš organizam. Dakle, salo i masne naslage emitiraju upalne kemikalije u vaše organe. A mi danas imamo abnormalnu količinu pretilosti u tijelu. Jedan od primarnih razloga je ovo konzumiranje abnormalnog šećera. Vi kad njega prestanete konzumirati, vi ćete početi balansirati one hormone koje izazivaju glad i sitost. Oni su u potpunosti kaosu, specijalno ako imate prekomjernu tjelesnu težinu. Dakle, naše tijelo više ne zna kad je gladno, kad je sito. A kad jedete šećer, bit ćete puno više gladni.
jel tako? I onda se maknete lijepo od šećera i kontrolirat ćete bolje tjelesnu težinu i bolje ćete kontrolirati hormone gladi i sitosti, što će, vjerujte mi na riječ, moji dragi gledatelji, jako biti dobro za vas. Dakle, šećer maknete i imat ćete normalniju tjelesnu težinu i hormoni će vam bolje raditi. Ono što morate znati, jeste li znali da prevelika količina šećera je povezana sa depresijom? Temeljna kronična upala koja se dogodi kada jedemo prehranu sa visokim udjelom šećera negativno utječe na našu moždanu funkciju. Jedan od razloga da naš mozak ne radi kako treba bit će potencijal abnormalnog anksioznosti, stresa i depresije. Znate kada je to jedna ogromna prevara konzumirajući ovoga šećera? Vi njega jedete, specijalno se osjećate u jako kratkom broju minuta, možda 5, 10, 15 minuta malo bolje. Zašto? Zato što vama kad pojedete šećer ili namirnice bogate šećer, jako skoči šećer u krvi. I on vam izaziva osjećaj ugode, ali to vam djeluje jako kratko. Nakon kratkog vremena taj šećer jako padne dole u tijelu i kao što sam rekao, jako negativno utječe na vaše probleme sa psihološkim aspektom. Anksioznost, stres, depresija će sigurno biti bolje ako ne jedete šećer. Što više jedete šećera i anksioznost i stres i depresija će biti gore. Jeste mi shvatili, moji dragi gledatelji? Dakle, funkcija mozga ide u potpuni kaos kad jedete šećer. Nemojte se navući na situaciju da vi jedete šećer da vam je bolje. Kom je od šećera bilo bolje na dugi vremenski period? Nikome, moji dragi gledatelji. A vi ako i dalje jedete sladoled, čokolade, kekse ili ne znam šta god, kad god ste pod stresom, depresijom i anksioznošću, vaši problemi abnormalno idu prema gore. Dakle, izbacite šećer ukoliko želite da vaš mozak bolje radi, da imate manji rizik od anksioznosti, stresa i depresije. Ono što ćete biti sigurni, ako jedete previše šećera, vaša koža će izgledati puno lošije. Akne, prištići, bore, suha koža, dermatitisi, psorijaze, ekceme, sve će biti gore. Kad pojedete previše šećera, šećer uništava vaš imunitet. A kad prestanete jesti šećer, vaš imunološki sustav može funkcionirati na način koji je dizajniran. Kronična upala povezana je sa velikom konzumacijom šećera. Smanjuje vaš imunološki odgovor, što je nevjerojatno bitno za reći. Vodite računa još nekim stvarima. Sasvim je logično kad idete abnormalnu količinu šećera da će vaše zdravlje usne šupljine biti gore. Abnormalno pojačavanje rizika od neugodnog daha, ne znam, gingivitisa, karijesa i sličnih problema. To je valjda svakom i malom djetetu jasno. Šećer odmah bolje zdravlje usne šupljine. Ono što vjerojatno ne znate, moji dragi gledatelji, u današnjem modernom načinu života abnormalno je povećani broj osoba koji imaju nizak ili nikakav libido. Neplodnost je u nikad većoj razini. 30% mojih dragi gledatelji mladih osoba je danas neplodno. Jeste ikad čuli tu informaciju? Jedan od razloga zašto je vaš libido izuzetno loš bit će šećer kojeg jedete svaki dan. Dakle, prestanite jesti šećer za 15 dana, imat ćete bolju situaciju sa seksualnom funkcijom i sa povećanom razinom libida. I još jedna stvar što je nenormalno bitna. Kronična nesanica je pandemija u cijelome svijetu. Jedući abnormalne količine šećera, specijalno prije spavanja, vaš san će otići u totalnu katastrofu. A vi toga niste u apsolutnoj svijesti. Najdete se fino super slatkih namirnica prije spavanja, da ne možete spavati. Sasvim je jasno. Ukratko, dakle, ovo mi je samo najosnovnije od osnovnije. Dakle, recimo jedna nevjerojatna katastrofa. Jedući šećer hranite stanice raka. Jeste to čuli, moji dragi gledatelji? Dakle, stanice raka obožavaju šećer. Jedete šećer, na sve bolesti odu na totalnu katastrofu. Naravno, rekao sam vam puno puta, šećer je tu napravljen da vas učini ovisnikom o šećeru. Šećera ne nalazite samo u slatkim namirnicama, nego u 50% slanih namirnica. I kad odete u dućan, budite sigurni kad god kupite te otrove i kad ih jedete svaki dan, da će izazvati ovo što se danas događa. I hvala Bogu, nikad više bolesnih osoba u svijetu, a svi vidite kako dobro znate tko na tome živi. Ko živi o tome da se hrana prodaje sve više moguće, da je što više jeftinije za proizvodnju, što više skupa za kupnju, naravno, i da ste što više ovisni o hrani. I posljedica svega toga, 100 miliona osoba je bolesno i tu smo di smo. Zato napravite sebi uslugu, moji dragi gledatelji, prestanite jesti šećer, minimalno na 15 dana, pa onda ocijenite je li to dobro za vaše tijelo. Pregurajte ovih prvi par dana,
teške ovisnosti o šećeru, pa će vaše tijelo puno bolje raditi, onda ćete nikada više ne željeti biti ovisnici o šećeru. Moji dragi gledatelji, svi vi koji se do sad niste pretplatili na moj kanal, dole ispod video zapisa, ukoliko želite slušati moje svakodnevne savjete o nutricionizmu i prirodnih lijekova, samo se pretplatite na kanal. I nemojte nikako zaboraviti, i vi koji ste pretplaćeni na moj kanal, obavezno kliknite na jednu ikonu zvona. Ona se nalazi ovdje dolje ispod video zapisa. Sve je to naravno besplatno za sve vas, ali kad kliknete na ikonu zvona, svakodnevno ćete biti obavješteni o mojoj novoj temi koja će vas interesirati o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. I prije što odete, moji dragi gledatelji, htio bih vam preporučiti koje su prirodne zamjene za šećer, koje su dobre, zdrave, a možete ih mijenjati za ovu šećernu katastrofu. Ovaj video zapis pogledajte ovdje pored mene. Hvala lijepo što me pratite, moji dragi gledatelji, pratite me i dalje. Bog vas blagoslovio i Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!